Pozdrav, ja sam Marija Dejanović i pročitat ću dvije pjesme grčkih pjesnika koje su nastale u sklopu radionice Pjesnici prevode pjesnike organizirane od strane Hrvatskog PEN-a i Trake. Pročitat ću pjesmu Thanosa Gogosa koju sam ja prevela, a onda ću pročitati pjesmu Lene Kalergi koju je preveo pjesnik Alen Brlek. Thanos Gogos. Ja, Nestor Mahno. Poljodjelac. Gotovo uvijek pred smrti. Skriven u spavačoj sobi, fotografiram svoje dimenzije. Spavam više, manje. Mislim na njihovu kosu, na revoluciju koju će napraviti drugi, na drugu šansu. Mislim na to kako crna vojska sravnava moj život sa zemljom, na svoju desnu ruku koja odsjeca lijevu. Ovdje u Parizu, u Barceloni, u Larisi. Žale me više nego što me poštuju. Ja ih sve jednako sažaljevam. S vremenom počinjem ružno starjeti. U 2017. već onima koje volim izgledam kao nešto drugo. Lena Kalergi. Identiteti. Preveo Alen Brlek. U sjevernim zemljama s okruglim brdima i maglom koja izranja iz jezera bila sam Grkinja. Na dalekim kontinentima, s kanjonima i crvenim pustinjama bila sam Europljanka. U mračnim ulicama velikih gradova, prestrašenih koraka i brzih ključeva bila sam žena. A na ovom malom, divljem komadu zemlje, gdje sam prvi put vidjela boju vode i nježne insekte, bila sam stanica koja nije mogla razlikovati cvijeće od crva i trave, ali zadržala sam disanje, noseći ga kroz ovaj drevan zadatak na zemlji.